braćo i sestre, Euharistija je novi balzam, spomen Kristove smrti i uskrsnuća, kada je Krist slavno prešao s ovog svijeta k Otcu. Njoj je stari židovski balzam bio navještaj i priprava. Kad god slavimo Euharistiju, mi snagom Kristove smrti i uskrsnuća također prelazimo s njime iz grijeha u nevinost, iz ropstva u slobodu, iz smrti u život. Oslobođeni Kristovim balzamom, prinesimo mu dostojnu hvalu. Gospodine, Tvoj nam je sin kao kruh potreban za vječni život. Vas da čeznemo za tim kruhom života. Gospodine, nasiti nas kruhom života. Gospodine, nasiti nas kruhom života. Svim pričesnicima obećao si uskrsnuće u posljednji dan. Po pričesti Tvoga tijela postajemo dionici Tvoga uskrsnuća. Gospodine, nasiti nas kruhom života. Ti nam naređuješ da se prije pričesti ispitamo. Treba da uvijek čiste duše pristupamo Tvome stolu. Gospodine, nasiti nas kruhom života. Ti hoćeš da svi blagujemo od jednog svetoga kruha. Sveta pričest je zalog jedinstva u Tvojoj crkvi. Gospodine, nasiti nas kruhom života. Tvoj nam je sin obećao, ko jede mene, živjet će po mene. Blagovanje njegova tijela čini nas sličnim njemu. Gospodine, nasiti nas kruhom života.